Građevinski fakultet Sveučilišta u Mostaru moderna je visokoobrazovna institucija sa suvremenim studijskim programima građevinarstva, arhitekture i urbanizma te geodezije i geoinformatike. Nastava se izvodi prema bolonjskom visokoobrazovnom sustavu i komplementarna je sa sveučilištima iz cijele Europske unije. Fakultet je nositelj znanstveno-istraživačke aktivnosti u područjima građevinskih konstrukcija, prometnica, hidrotehnike, geotehnike, komunalnog inženjerstva, arhitektonskih i geodetskih projekata ove regije. S obzirom na potrebe tržišta rada, studij građevinarstva opravdava svoje postojanje i pokazuje se kao mudar izbor za buduće studente. U široj regiji postoji potreba za kadrovima s kompetencijama kakve studenti dobivaju na ovom studiju, koje su usmjerene na širu građevinsku praksu. Na ovaj fakultet me najviše privukao zapravo praktično znanje i iskustvo koje ovaj fakultet nudi svim studentima koji zapravo odluče se školovati na ovoj ustanovi. Mislim da je fakultet zaista odlično organiziran i da svako ko je sklon prirodnim znanostima svakako treba da se opredijeli za ovakvu vrstu fakulteta. Završetkom određenog ciklusa studija stječe se zvanje prvostupnik ili magistar građevinarstva. Područje rada je široko. Velike građevinske tvrtke koje se bave projektiranjem, izgradnjom, nadzorom ili proizvodnjom i prodajom građevinskog materijala, gradske, županijske, federalne i državne ustanove i male građevinske tvrtke, odnosno privatno poduzetništvo. Na našem fakultetu uvijek vlada pozitivna atmosfera i pozitivno ozračje. Može se reći da je naš fakultet jedna velika zajednica, čemu uvelike doprinose naši profesori koji su izrazito kolegijalni i druželjubivi. Studij je povezan sa suvremenim znanstvenim spoznajama koje nastavno osoblje prenosi svojim studentima kroz predavanja, vježbe i druge oblike nastavnih aktivnosti, seminarski i programski radovi, laboratorijske vježbe, studijska putovanja, praktični rad itd. Preporučila bih svima koji žele znati nešto više o građevinskoj struci da bez oklijevanja upišu ovaj fakultet, da se neće nimalo pokajati. Budući studentima ne trebaju da se plaše i da misle da je fakultet prevelik, da je ovaj fakultet prevelik zalogaj za njih. Svakako mislim da su tu odlični profesori i asistenti koji definitivno pomognu svakim studentima na sve moguće načine. Značajan broj nastavnog osoblja uključen je u stručnu i znanstvenu djelatnost kroz rad na većem broju stručnih i znanstveno-istraživačkih projekata, te određenom broju međunarodnih projekata koje financira Europska unija ili kroz međudržavnu bilateralnu suradnju. Sve ovo jamči budućim studentima priliku za učenje, stručno usavršavanje i kvalitetnu profesionalnu kvalifikaciju na tržištu rada nakon završetka visokoškolskog obrazovanja. Vrata Građevinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru širom su otvorena svim budućim graditeljima. Dobrodošli!